Pozdravljam sve prisutne predstavnike medija i našu kratko izvješće o tome što smo htjeli predvidjeti sa nacionalnom strategijom za izjednačavanje mogućnosti za osobe sa invaliditetom za razdoblje 2017. do 2020. godine, koju je Vlada na današnjoj sjednici usvojila. Ovaj dokument će na neki način zamijeniti dosadašnju nacionalnu strategiju koja je bila u provedbi na snazi prethodnih 8 godina i isto tako će u ovom dokumentu našoj nove nacionalne strategiji sve ono što smo postigli, što je bilo dobro u prethodnoj strategiji, a u skladu je sa nacionalnim zakonodavstvom, u skladu je sa konvencijom, UN-ovom konvencijom o pravima osoba sa invaliditetom i u skladu je sa prijedlozima UN-ovog odbora za osobe sa invaliditetom uključene u provedbu ove strategije. Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku je bio nosioc izrade ove strategije i koordinirao je rad sa radnom skupinom koja je imala više od 40 članova. Sastavljeni su bili iz različitih resora, predstavnika civilnih udruga, udruga osoba sa invaliditetom, organizirani u različite mreže, saveze i druge asocijacije, kao i sa predstavnicima jedinica lokalne i područne samouprave. Cilj nam je bio zaista donijeti jedan kvalitetan dokumenat koji predstavlja, odnosno pokriva 16 strateških područja sa 78 mjera i 199 aktivnosti. Naime, čini se da je to možda puno i da neće biti ostvarivo, međutim, vrijednost ove naše nacionalne strategije je upravo u tome što je ona ostvariva i što je ona mjerljivija u odnosu na prethodne dokumente. Zašto to smatramo? Zbog toga što ćete vidjeti u dokumentu koji će biti objavljen, jasno u Narodnim novinama i nalazi se na našim stranicama našeg ministarstva, da su postavljeni jasno ciljevi, da su ti ciljevi usporedivi sa sadašnjim stanjem, odnosno sa dosadašnjim postignućima, da su jasno i čvrsto određeni oni koji su odgovorni, odnosno koji su nosioci pojedinih aktivnosti. Jasno su precizirani rokovi do kada se te aktivnosti, odnosno mjere, moraju sprovesti i ono što je zaista svakako važno, vidi se od kuda će biti realizirana sredstva za provedbu tih aktivnosti.